nam je uravnotežiti poglede na život i odnose u životu i zato je dobro da se organizacije poput UNICEF-a sastaju i razgovaraju i sa poslovnim svijetom i u poslovnom svijetu, jer svi živimo taj jedan život. Mi koji imamo djecu, naravno sve što činimo posvećujemo svojoj djeci. I vidimo kako to izgleda u Hrvatskoj, kada je te djece sve manje. Ja volim kazati, moji djed i baka su imali dvostruko više djece od mojih roditelja, a ja imam dvostruko manje djece od mojih roditelja. I u jednom luku vremena od možda 50 godina nešto se događa u našem društvu, mi se mijenjamo, ali evo, postoje istraživanja, postoje djelatnosti, postoji državna uprava koja se bavi time. More than ever, flexibility and family inclusive workplaces are important for working parents. They're extremely vital for children's development. As evidence shows, during the first years of life, a child's brain grows at a tremendous speed, like at no other time. Good development during the early years requires three essential ingredients. Love, the first thing, good nutrition, and play. And I would add time, because time intersects with the other three essential ingredients for a child's development. Svjesni smo, a i čuli smo iz prethodnih govora i gospodina Dorića i gospođe Castillo, da je zasnivanje obitelji jedna od najznačajnijih, jedna izuzetno zahtjevna uloga i odluka s kojom se mladi ljudi susreću danas kako u Republici Hrvatskoj, tako i diljem Europe i svijeta. Utječe na njihove mnoštvo socioekonomskih čimbenika, poput pitanja zaposlenja, o čemu ćemo i danas raspravljati, razvoja karijere, financijskih uvjeta ili dostupnosti sustava potpore u skrbi za djecu. Žene su pritom često puta u nepovoljnijem položaju od muškaraca, jer korištenjem rodiljnog dopusta i često puta i negativno utječe i na njihove mogućnosti na tržištu rada. Obično u Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade kažemo kako je obiteljski jezik jezik kojega trebamo razumjeti svi. Naime, naši poslodavci i poduzetnici kojima je Središnji državni ured za demografiju i mlade i ove godine po četvrti puta za redom dodijelio priznanje za poslodavca prijatelja obitelji, taj jezik i najbolje razumije. Svojim su poslovnim praksama pokazali kako pružaju prijateljsko ozračje prema zaposlenicima i njihovim obiteljima, uzimajući u obzir i prilagodbu poduzeća obiteljima zaposlenika u ovim izazovnim pandemijskim vremenima, a vrlo dobro znamo da u protekle dvije godine svi smo bili i osjetili kako je teško raditi ili doma ili na poslu, pogotovo mi koji imamo malo djece. Kada govorimo o prednostima za poslodavce, poslovne politike i prakse prilagođene djeci i obitelji mogu pozitivno utjecati na privlačenje i zadržavanje talentiranih zaposlenika, povećati produktivnost, smanjiti fluktuaciju, izostanke s posla i troškove zapošljavanja i edukacije. Pozitivno utječu na obiteljsku dobrobit, na osobnu dobrobit, na veću uključenost očeva u brigu o djeci te na ravnopravnost spolova, povećavajući vjerojatnost da će se majke vratiti na posao nakon rodiljnog i roditeljskog dopusta. Poslovanje po mjeri djeca je također jača korporativna održivost i doprinosi ostvarivanju ciljeva održivog razvoja.